Posao automehaničara u Saudijskoj Arabiji dosad se smatrao poslom isključivo za strance. No vremena se mijenjaju. Saudijska vlada krenula je u opsežne reforme zapošljavanja kojima želi potaknuti Saudice da iz javnog prijeđu raditi u privatni sektor. Vlada im pokriva troškove školovanja, a pomaže im i ograničavanjem broja radnih sati. Safi je jedan od Saudijaca koji se pridružuje strancima. Tržište rada u našoj zemlji je ogromno i otvoreno. Ima mnogo mogućnosti koje donose velike financijske dobitke. Potrebno je samo marljivo raditi, puno truda i odlučnosti. Reforme su rezultat pokušaja smanjenja političke napetosti nakon arapskog proljeća i čini se daju rezultate. Krajem 2013. zaposlenost u privatnom sektoru povećala se sa 10 na 15%. Cilj reformi je smanjenje nezaposlenosti i ovisnosti o državnoj potpori. Naime, ovo je zemlja u kojoj su od 30 čak 10 milijuna stanovnika stranci. Rade na građevini, u transportu i uslužnim djelatnostima, odnosno poslovima za koje Saudici smatraju da su premalo plaćeni. Takvo mišljenje ne dijeli Džabir, koji radi kao pomoćni kuhar u hotelu Ritz-Carlton. Ja sam mladi Saudijac koji je oduvijek želio kuhati. Moja ambicija je da postanem glavni kuhar, no percepcija koju moj narod ima o ovakvim poslovima moj san čini teže ostvarivim. Za njih je to posao kojeg bi se trebalo sramiti. Novi izazov za vladu je stvaranje dovoljnog broja radnih mjesta kako bi se Saudijska Arabija izborila sa nezaposlenošću i osigurala ekonomski rast. Tanja Novak, Al Jazeera.